Poštovane gospođe i gospodo, poštovana gospođo Glavić Pečin iz Ministarstva kulture, načelnice sektora za muzejsku i knjižničnu djelatnost Ministarstva kulture, poštovana predsjednice Odbora za kulturu Gradske skupštine Grada Zagreba, gospođo Brezak Stamač, u ime svih djelatnika knjižnice i čitaonice Bogdana Ogrizovića, lijepo vas pozdravljam i želim vam srdačnu dobrodošlicu. Čast mi je predstaviti i ko autoricu knjige o kojoj je otkako izašla, o kojoj se bruje svi mediji, pozdraviti voditeljicu knjižnice i čitaonice, doktoricu znanosti Jasnu Kovačević. Naslov knjige doktorice Kovačević jest Narodna knjižnica, središte kulturnog i društvenog života. Draga Jasna, zahvaljujući tebi, naša knjižnica to zaista jest. Hvala ti na ovoj knjizi. Evo, predstavljam i pozdravljam Jasnine goste koje će joj pomoći predstaviti njezin prvijenac. To su doktorica znanosti Ivana Hebrang-Grgić, predstojnica katedre za knjigu i nakladništvo na odsjeku za informacijske i komunikacijske znanosti Filozofskog fakulteta u Zagrebu. Dobro nam došli. Doktorica Nives Tomašević, profesorica na Odjelu za informacijske znanosti Sveučilišta u Zadru, ujedno i urednice knjige. Dobro nam došli. Te svima nam isto tako znani autor Ivica Prtenjača, suradnik knjižnice, koautor naših programa. Tako je, Ivica Prtenjača, dobrodošli. Evo ga, riječ predajem urednici knjige, izvolite. Srdečno vas pozdravljam, pozdravljam vas i u ime nakladnika, nakladničke kuće Ljevak. Dakle, nakladnika koji se ponosi još jednom novom knjigom, knjigom u biblioteci akademika i knjigom u onom nizu sjajnih knjiga o nakladništvu i knjižničarstvu. Današnja, kao što sam već kazala, moja ugodna zadaća je da ukratko vam zapravo predstavim knjigu, da vam kažem nešto o knjizi, a kao recenzentica će malo oštrije se, a ne, šalim se, biti će blago naklona, govorit će nam Ivana Grgić-Hebrang. Ne znam da li je uopće potrebno predstavljati Jasnu Kovačević, našu zaista uglednu knjižničarku, dugogodišnju voditeljicu ove zaista, već mogu slobodno kazati, kultne knjižnice u gradu. Knjižnice koja je zaista prepoznata je zato što Jasna ima i sjajan tim oko sebe, a sve kada se radi i knjiga i kada se radi bilo koji drugi posao, tim je izuzetno i suradnici važni. No, naša, malo dozvolite ipak o autorici, dakle Jasna je rođena u Brodskom Stupniku, gdje je završila i srednju i osnovnu školu, diplomirala jugoslavistiku i dodiplomski studij bibliotekarstva na Filozofskom fakultetu u Zagrebu. Pohodila je doktorski studij, dakle društvo znanja i prijenos informacija na Sveučilištu u Zadru, gdje je i doktorirala. Jasna je na početku radila kao profesorica hrvatskog jezika, a od 1988. zaposlena je u knjižnici Bogdana Ogrizovića. Dobro. Ono što bih samo htjela reći da je Jasna osoba koja je izuzetno dobro znana i kulturnoj javnosti. Dakle, Jasna je bila i predsjednica, jedno razdoblje predsjednica Komisije za upravljanje knjižnicama pri Hrvatskom HKD-u. Dakle, bila je i članica kulturnog vijeća za knjigu, nakladništvo i knjižarsku djelatnost
pri Gradskom uredu za kulturu, obrazovanje i sport grada Zagreba. Isto tako je obnašala dužnost članice kulturnog vijeća za nakladničku i knjižarsku djelatnost pri Ministarstvu kulture. Jasna je sticala naravno tijekom vremena i svoje iskustvo je imala je jedan studijski boravak u Sjedinjenim Američkim Državama gdje se zapravo susretala sa različitim modelima knjižničarstva i poslovanja knjižnica. Također je bila na brojnim sajmovima knjiga kako u Hrvatskoj, tako i posebice u Frankfurtu i Leipzigu. Dakle, netko ko živi knjigu i za knjigu. Autorica je također jednog niza znanstvenih članaka iz područja informacijskih i komunikacijskih znanosti, posebice iz knjižničarstva. Ono što ukratko bih samo htjela vam kazati, dakle ono što smo kazali, knjiga je u biblioteci Akademika, obasiže na 240 stranica. Knjiga je kao u onoj biblioteci, što uvijek volim reći za fino tkano akademsko pismo. Knjiga je recenzirana, recenzenti su docentica Martina Dragija Ivanović i kolegica Ivana Hebrang Grgić. Naravno, knjiga kao ima i svoj znanstveni instrumentari, a to je zaista popis relevantne literature. Ima 154 jedinice literature, knjizi je pridodan i popis kratica, prilozi sa zakonskom regulativom, anketni upitni listić koji je proveden, kazalo imena i mislim preko 260 bilješki. Da knjiga zapravo, što ste sami vidjeli, da ona i možemo reći estetski proizvod, zahvaljujući dakle dizajnerici Ani Pojatini, koja je zaista sjajno grafički i likovno oblikovala ovu knjigu. A da sve bude kako treba, nama je velika pomoć bila i naša jezična savjetnica Monika Batur. Dakle, knjiga je podijeljena u dva dijela. Knjiga je zapravo onaj tip knjige koji nudi zapravo jedan novi pogled na knjižnicu, na narodnu knjižnicu, kao jedan izuzetno vrijedan kulturni fenomen. Knjiga zapravo želi staviti knjižnicu tamo gdje joj je i mjesto, dakle knjižnici kao jednoj izuzetnoj ustanovi u kulturi. Dakle, ono što je jasno zapravo knjigom i načinila, to je da je dala malo i kritički osvrt na proučavanje i vrednovanje narodnih knjižnica u knjižničarskoj teoriji i praksi. Dakle, predstavila je analizu slučaja jedne hrvatske narodne knjižnice kao jedan model koji se može primijeniti na ostale knjižnice. Dakle, imali smo slučaj knjižnice Bogdana Okrizovića. Knjiga također zapravo problematizira povezanost knjižničnih programa sa zadovoljstvom korisnika knjižnice, te zapravo govori o tome kako organizacija programa utječe na korištenje narodne knjižnice i zapravo nam pokazuje njenu vidljivost u lokalnoj zajednici. Knjiga je zapravo izuzetno vrijedna zato što je i pokazala i istakla je knjižnicu kao jednu ustanovu koja je otvorena prema ljudima, prema društvu u cjelini i zapravo pokazujući jednu proaktivnost kako se zapravo vlastitom inicijativom može i promjenama u društvu može knjižnica opstati. O knjizi će zapravo više govoriti recenzentica, pa možda Ivana, možda da se odmah osvrnete na knjigu. Hvala. Ja vas sve lijepo pozdravljam. Najprije bih htjela napraviti jednu malu, nije baš digresija, ali htjela bih reći nešto
kao sveučilišni nastavnik i htjela bih reći da sam jako sretna što je naklada Ljevak prepoznala tu potrebu objavljivanja ovakvih knjiga koje se bave knjižnicama i nakladništvom. To je nešto što nam stvarno treba, dakle ne samo stručnjacima koji se bave nakladništvom, ne samo knjižničarima, nego evo i nama kao vrijedna literatura u nastavu. Za knjigu koju evo imam čast danas predstavljati, mogu reći da ju pratim ne možda baš od samih početaka, ali od vrlo rane faze nastanka i izuzetno mi je drago da je konačni proizvod ovako i sadržajno, a i vizualno lijep. Knjiga se bavi, kao što je već i urednica rekla, knjižnicama kao prvenstveno narodnim knjižnicama, kao kulturnim ustanovama. I autorica postavlja dva osnovna pitanja, a to su: postoji li povezanost tih kulturnih programa koji se odvijaju u knjižnicama sa zadovoljstvom korisnika i kako organizacija tih programa utječe na korištenje narodne knjižnice i na njenu nekakvu percepciju u lokalnoj zajednici. Knjiga je podijeljena na dva, recimo tako, osnovna dijela. To su taj prvi teorijski dio i onda dio koji opisuje istraživanje. U teorijskom dijelu rada autorica najprije govori o teorijskim pristupima, promatra kulturu u kontekstu globalizacije, pa tako govori o raznim teorijskim promišljanjima raznih teoretičara, primjerice Eagletona koji je britanski teoretičar kulture, koji raspravlja o komercijalno ustrojenoj masovnoj kulturi koja je usko povezana s problemima koje donosi novo stoljeće, odnosno novo tisućljeće. Zatim spominje naravno neizbježnog Michaela Gormana i njegov model postojane knjižnice, pa objašnjava i analizira te njegove nekakve osnovne pojmove vezane uz knjižnicu, kao što su intelektualna sloboda, učenje, jednakost pristupa, pravo na pristup informacijama, demokratičnost itd. Tu također autorica progovara i o skandinavskom modelu lokalne knjižnice, knjižnice koja djeluje u lokalnoj zajednici, koja bi i govori o tom konceptu četiri prostora koji se zapravo sažimaju u jednoj knjižnici, a to je prostor inspiracije, prostor učenja, prostor susreta i izvedbeni prostor. Osim toga, autorica progovara i o nekakvim istraživanjima i proučavanjima modela poslovanja i organizacije rada u narodnim knjižnicama u Hrvatskoj, pa analizira radove nekih hrvatskih znanstvenika i teoretičara, pa spominje neke važnije radove, važnije časopise, konferencije na kojima se govorilo i objavljivalo o tom kulturnom aspektu poslovanja narodnih knjižnica. Progovara isto tako i o metodama istraživanja narodnog knjižničarstva, dakle ne samo u Hrvatskoj nego i u svijetu. Tu je možda važno spomenuti i najviše pažnje posvećuje metodi Lipqual, dakle kojom se mjeri kvaliteta knjižnice, ako spominje neke druge metode, čija je svrha promicanje kulture izvrsnosti u osiguravanju knjižničnih usluga, koja je svojevrsna pomoć knjižničarima da bolje razumiju percepciju kvalitete usluge od strane korisnika, koja pomaže knjižničarima da dobe pravu povratnu informaciju kako bi na temelju nje unapređivali usluge knjižnice u kojoj rade. Dakle, autorica analizira dosta detaljno i neke radove i stranih i hrvatskih knjižničara, znanstvenika, stručnjaka. I onda dolazimo do tog istraživačkog dijela koji je, kao što smo već čuli, posvećen analizi zapravo slučaja i na primjeru ove knjižnice u kojoj imamo čast danas imati ovu promociju. Autorica koristi nekoliko osnovnih metoda. To je kao prvo metoda analize sadržaja, od sadržaja izvještaja i programa kulturnih koji su se provodili u tom analiziranom razdoblju od 2009. do 2013. godine. Zatim je tu metoda intervjua, dakle autorica je provela, razgovarala sa voditeljima programa i sa zaposlenicima knjižnice i onda je tu anketa koju smo isto već ranije spomenuli, koja je onda detaljno analizirana.
Tu ima sad jako, jako puno podataka i nema smisla da ja sve to ovdje navodim. Probat ću spomenuti samo nekoliko interesantnih rezultata tog istraživanja koje nam je opisano u toj knjizi. Dakle, što se tiče analize rezultata ankete koja je provedena među posjetiteljima, posebno je zanimljivo i važno je naglasiti da su anketirani posjetitelji knjižnice, a ne korisnici. Dakle, korisnici su oni koji su upisani u knjižnicu, a posjetitelji su svi oni koji dolaze u knjižnicu, oni ne moraju nužno biti članovi knjižnice. Svi znamo da su narodne knjižnice otvorene svima i da je jedna od osnovnih definicija narodne knjižnice da je to ustanova koja bi trebala pružiti jednak pristup informacijama svima i ne raditi naravno nikakve diskriminacije ni po kojoj osnovi, pa tako ni po tome je li netko član knjižnice ili nije. Dakle, taj prvi dio ankete je proveden među posjetiteljima programa i zanimljivo je da čak 1/3 njih nisu članovi knjižnice. To je jedna tako interesantna skupina ili recimo populacija ljudi, autorica ih je i ispitala zbog čega oni nisu učlanjeni u knjižnicu, pa tu su sad razno razni razlozi od toga da im knjižnica baš nije blizu mjesta stanovanja do toga da je član netko iz obitelji ili se namjeravaju učlaniti, ali zanimljivo je da dakle čak 1/3 ili čak malo i više, čini mi se, posjetitelja tih kulturnih programa i događanja nisu članovi knjižnice i to je nešto što nam govori o važnosti te knjižnice u zajednici u kojoj djeluje. Razlozi posjećivanja knjižnice su uglavnom razne tribine, predstavljanje knjiga, ali ti dakle, posjetitelji koji i nisu korisnici dolaze zbog toga da bi u knjižnici učili ili dovode recimo djecu da bi njihova djeca čitala knjige. Najčešći razlozi općenito, dakle i korisnika i nekorisnika, su upravo te promocije gostovanja autora. Nešto manje kao razlog navode radionice, a zapravo najmanje navode nekakve financijske razloge i korištenje informatičke opreme. Članovi knjižnice dolaze u knjižnicu najviše, kako su oni naveli, zbog vlastite izobrazbe, zbog prostora za rad. Dakle, tu sad vidimo da je važan i taj prostor koji je u ovoj knjižnici, evo vidimo kakav. Naravno da vjerojatno knjižničari i voditeljica i autorica uvijek bi priželjkivali malo više prostora i malo drugačiju organizaciju, ali zapravo je ovo lijep i ugodan prostor i jasno je da korisnici tu dolaze jer im je ugodno boraviti i imaju mjesto za rad. Zanimljivo je meni recimo bilo na koji način dobivaju obavijesti, na koji način dolaze informacijama o tome što se događa u knjižnici. Ja sam nekako iskreno očekivala da će tu na prvom mjestu biti internet, ne znam, mrežne stranice, knjižnice ili možda čak društvene mreže, Facebook. Međutim, ne, na prvom mjestu su plakati i letci. Dakle, najviše na taj način doznaju o događanju u knjižnici, onda na drugom mjestu internet pa društvene mreže, a mnogo njih i od prijatelja dobiva informacije, tako da ni ta dobra stara usmena predaja nije za zanemariti. I još je zanimljivo bilo, evo meni jedno pitanje pa sam i to izdvojila, gotovo svi ispitanici su rekli da im je odlazak u knjižnicu može biti jednako zanimljiv, ako ne i zanimljiviji od odlaska u kafić. Evo, i za kraj bih samo još izdvojila ono što ja smatram da je nekakav znanstveni recimo doprinos te knjige. Dakle, naša autorica analizira model pristupa proučavanju i vrednovanju narodnih knjižnica. Ona pozicionira to proučavanje u kontekstu kulture, analizirajući detaljno teorijsko metodološka ishodišta i zaista sveobuhvatno i temeljito istražuje i interpretira i kvalitativne i kvantitativne pokazatelje korištenja kulturnih programa jedne knjižnice. I na kraju ja bih završila onim čime i autorica zapravo završava svoju knjigu jednim razmišljanjem već spomenutog ranije Michaela Gormana, koji u svom modelu i svojoj knjizi o postojanoj knjižnici kaže da su knjižnice proizvod društva i da ih društvo održava i moralo bi ih održavati za potrebe pojedinaca. Hvala.
Evo, dobro večer. Poštovane dame i gospodo, zahvaljujem najprije gospođi Tomašević, gospođi Hebrang Grgić na ovim krasnim rečenicama o knjizi Jasne Kovačević. Dakle, vrlo je teška situacija i nezgodna i komplicirana za Jasnu u ovom trenutku. Dakle, ona se u ovom trenutku osjeća strašno i tako joj i treba. Ali ja malo naravno karikiram, ali doista nije jednostavna situacija za osobu koja u ovoj knjižnici funkcionira kao u vlastnom domu, a kad to kažem onda mislim na one najbolje trenutke funkcioniranja u vlastnom domu, dakle organizacije, uređivanja, sređivanja stvari i postavljanja doma kao doma. Tako Jasna funkcionira u ovoj knjižnici otvorenog doma, doma u kojem se vrata ne zaključavaju, nego su čak otvorena i kada puše. I sigurno je nije lako sjediti sad za ovim stolom za kojim su sjedili strašno ugledni, divni pisci, urednici, nakladnici, dizajneri, uopće ljudi koji su u sve te godine, koliko je Jasna ovdje, stvarali te knjige i punili ove police, pa ja se skoro usuđujem reći i najvažnije knjižnice u ovom dijelu Europe. Ona jest najvažnija zato što je dostupna i zato što je otvorena, a ta dostupnost i otvorenost prije svega proizlazi iz naravi i karaktera osobe koja je vodi, a to je Jasna Kovačević. Dakle, ako ste bili malo nepažljivi i mogli ste primijetiti da knjižnica i sada radi i da djelatnici ove knjižnice su neke ljude vodili do polica i tražili tu knjigu koja je baš u tom času bila potrebna nekom od korisnika. Dakle, evo, ta slika je u stvari slika koja govori o ovome mjestu i o ljudima koji ovdje rade i o ljudima koje vodi Jasna Kovačević. Ja sam, ono, moram reći, skoro i potresen, gotovo kao da neku vlastitu knjigu predstavljam, između ostalog zato što je ova knjiga rezultat višegodišnjeg iskustva, znanja i potrebe da se to stavi među neke korice. Pa da to onda bude dostupno i da možda netko negdje pročita i ponesen tim iskustvom i tim znanjem primjeni sličnu stvar i u vlastitoj knjižnici. Upravo o toj primjeni ovih iskustava i ovih saznanja iz ovoga doktorata, a kasnije knjige, koju je tako benevolentno i krasno objavila naklada Ljevak, je riječ. Riječ je o tome da se ova cijela stvar širi i da se uopće saznanje o narodnim knjižnicama i što one predstavljaju i kakva su ona mjesta proširi, da mi sami kao korisnici i čitatelji budemo toga svjesni. Što se u Hrvatskoj još zove narodno? Malo je stvari. Dom narodnog zdravlja, možda. Ali ovo je narodno zdravlje. Dakle, narodne knjižnice jesu prostor narodnog zdravlja i meni kao eto korisniku, a i kao nekome ko vrlo često iz raznih razloga boravi u ovoj knjižnici i uvijek sam na neki način počašćen i ljudima koji ovdje rade i ovim prostorom i ljudima koji će se samo ušetati sa ove Preradovićeve i Cvjetnog trga. Ovdje meni se čini da se radi upravo o zdravlju i o tome na koji način knjige mogu biti dijelom našega života. Kad razmišljam o tome, mislim, s Jasnom se družim često, a najmanju ruku dva puta mjesečno kada imamo ovdje program koji se zove Kava i kolači, koji sam ja naslijedio od pokojnog Sime Mraovića i evo vodim ga već skoro 10 godina, koji ide nedjeljom, dakle dok je sve u Zagrebu zatvoreno i dok čukil netopir. I mi smo ovdje i imamo susrete sa raznim ljudima, piscima, glumcima, prevoditeljima, psihijatrima i svim ostalima. Dakle, knjižnica radi i moguće je njezine usluge
kako ste rekli na engleskom, dobro, na hrvatskom koristiti. Ono što se meni čini doista važno reći da je ova, evo, ime, Jasna Kovačević. Dakle, Jasna je ta ista Jasna koju je moguće nazvati, dogovoriti promociju svoje knjige, festivala ili nekog drugog događanja u ovoj knjižnici, a na taj način da sve bude jasno. Meni je žao što neki od ljudi koji vode te festivale ili slične programe nisu večeras ovdje. Oni, možda neki od njih smatraju da je to sasvim normalno, a ja ću im reći da nije. Normalno je zato što oni do toga dođu vrlo jednostavno jednim telefonskim pozivom, ali to nije uobičajena praksa i to ne bi bilo normalno da u ovoj knjižnici ne postoji jedna Jasna. Ova knjiga ne bi nastala da ona nije iskovana u svim tim godinama svakodnevne komunikacije s ljudima koji su naravna stvar čista katastrofa. Ljudi umaraju, ljudi su grozni, ljudi otimaju, ljudi grizu, ljudi uzimaju ono na što nemaju pravo, ali ljudi nas i hrane i nije moguće živjeti bez tih nekih odnosa s ljudima, a sve to, dakle, Kovačević kuje. I ona je to iskovala u ovu knjigu koja je izrazito dobronamjerna, izrazito pročišćena od svih težina, izrazito je pročišćena od svih tih neuroza koje naravno ljudi sa sobom nose, jer tako je vrijeme, jednostavno pročišćena je od one takozvane zle krvi i ovdje je doista ostavljen samo pozitivan i lijep trag o onome što bi trebala i što jest Narodna knjižnica. U silnom moru stvari koje u nas ne funkcioniraju ili su okljaštrene, ili nisu dobre, ili možemo im zamjerati ovo i ono. Narodne knjižnice su pri vrhu onih kojima ne bismo trebali zamjerati skoro ništa. Dakle, one postoje u vrlo nezgodnim okolnostima, one funkcioniraju, imaju ljude koji u njima vrlo predano rade, imaju, koji su i, između ostaloga, i vrlo samozatajni, jer ako je nešto imperativ u samim knjižnicama, onda je to tišina. Dakle, kad uđete u prostor, trebali biste biti prije svega mirni i tihi i potražiti ono što vam je doista važno. Knjižnice su mjesta koja upravo omogućavaju takvu potragu, ali i traže od vas nekakav takav angažman, naravno i od mene samoga. I u tom smislu su one nešto drugačija mjesta od naše svakodnevice, upravo od onoga u što smo uronjeni, u čime smo okruženi. U tom smislu je Jasna ispisala knjigu u pohvalu takvim mjestima, knjigu koja dolazi doista iz neposrednog iskustva, iz iskustva razgovora, druženja, telefoniranja sa svakim od nakladnika, sa svakim od autora, sa svakim od govornika, sa svakim od novinara. Doista u ovoj knjizi ono što se zrcali cijelo vrijeme je iskustvo otvorene kuće, kuće za ljude, za dobre ljude, za one ljude kojima je knjiga potrebna. Zato je to knjiga koja ne mora ostati samo nužno na interesu stručne javnosti, dakle na interesu knjižničara ili po kojega zainteresiranog pisca, profesora ili nešto. Ona doista može biti i vrlo zanimljiva za ljude koje zanima kako taj organizam knjižnice funkcionira iznutra i zašto stvari koje vidimo kao dobre i nastaju kao dobre. Kako one u stvari nastaju, iz kakvih kontakata one nastaju. Evo, gospođa Hebran Grgić je rekla da tu internet ne igra preveliku ulogu. To je zanimljiv, vrlo zanimljiv podatak. Knjižnice su mrvicu i staromodna mjesta, a one u tom smislu su zanimljive. Dakle, plakati, usmena predaja i nekakav poziv u knjižnicu još uvijek funkcionira. Ako hoćemo sami sebi priznati, knjižnice su mjesto gdje smo mrvicu opušteniji, drugačiji ljudi nego što smo u našoj svakodnevici. Kada završi ovo predstavljanje Jasnine knjige, mi ćemo se latiti za naše mobitele, pogledat ćemo da nas je netko zvao što se dogodilo, ući ćemo u tu neku našu neurozu. Ali dok se to događa, dok smo u knjižnici,
i dok smo ovdje s knjigama u okruženju svih ovih polica, svih ovih ljudi koji znaju šutjeti i znaju čekati da nešto dožive, mi nećemo na takve stvari pomišljati. Dakle, knjižnice su pa ono skoro kao crkve u nekom najboljem, u nekoj najboljoj paraleli, ako mogu tako reći, ono kada uđete posve sami, a od nekud sviraju neke orgulje, a vama je dobro i sasvim je sve jedno, vjerujete li vi ili ne vjerujete, to uopće nije važno, jednostavna atmosfera je jako dobra. Isto je tako nevažno hoćete li u ovoj knjižnici, baš u ovoj knjižnici posuditi knjigu ili nećete, sama ta činjenica da ste ovdje, da ste se utišali, da ste se prilagodili ovome prostoru, značenju ovoga prostora, već je velika stvar. E, upravo o prilagodbi značenju i o važnosti ovoga prostora, o važnosti Narodne knjižnice, vrlo upućeno, iskustveno, naravno i znanstveno, piše Jasna Kovačević. Dakle, s velikim sam veseljem dočekao ovu knjigu, ona se dogodila vrlo, vrlo brzo. Jasna i ja smo, naravno, znali sjediti na kavi ili ovdje u knjižnici razgovarati o njezinom doktoratu i uvijek smo, nikad nismo sumnjali u stvari u činjenicu da kulturni programi u knjižnicama utječu na korisnike, da su oni jako važni i da su oni ta važna spona između ljudi i knjiga, između ljudi i prostora, između ljudi i radnog vremena, kako god u stvari želimo to postaviti. Dakle, upravo su kulturni programi koji se događaju u narodnim knjižnicama ono što govori vrlo jasno o tim mjestima, to su živa mjesta, mjesta žive razmjene i živoga susreta. Naviknuti smo na prolaznost, naviknuti smo na kratko trajanje, međutim neke stvari koje su se u ovoj, recimo, knjižnici dogodile, doista su stvari za, eto, povijest, jer ako nogometaši zabiju jedan gol, izgube 3-1, zabiju jedan gol i kažu to je gol za povijest. Pa možemo i mi valjda reći da su se ovdje dogodile neke vrlo važne stvari, neki vrlo važni susreti sa europskim svjetskim književnicima, sa europskim i svjetskim govornicima, dakle s ljudima koji su došli sa svih strana svijeta i upravo su se u ovoj knjižnici osjetili kao doma. Dakle, ovo je mjesto, važno mjesto za Zagreb, važno mjesto za Hrvatsku, za ovaj dio Europe. Dakle, ovdje se prožimaju neke stvari koje ne ovise o modi, koje ne ovise o trenutnom tretmanu, političkom, ovako, onako, nego jednostavno ovise o smislu knjige, pisane, čitane riječi. Upravo iz toga iskustva velike razmjene, velikih susreta s ljudima s kojima treba govoriti strane jezike, a Jasna i to zna, između ostaloga, vjerujem da se rodila hrabrost da se napiše ovakva knjiga. Jer ako ljudi sa svih strana svijeta dolaze i kažu vam da vi imate stvarno divnu knjižnicu, zašto biste vi u to sumnjali na taj način da vas to ne pokrene? Vi sumnjate na taj način da vas to baš pokrene i da se zapitate je li to stvarno tako, da napravite ove silne tablice, grafikone i da posložite cijelu tu stvar, da vidite na tim stvarnim činjenicama, ne na onim lažnim ili onim fake news što se kaže, nego na stvarnim činjenicama vidite da li to stvarno ima smisla, da li je razlog samo to što svi u ovu knjižnicu mogu ušetati ili je razlog upravo to što se u ovoj knjižnici događaju kulturni programe. Jasni mogu se može predbacivati naravno svašta, između ostaloga kao i svim normalnim i živim ljudima. Jedna od stvari koju možemo predbacivati i to da je njezina knjižnica najbolja samo zato što se u nju lako ušetati. Ali ja vas uvjerujem, postoji cijeli niz knjižnica u koje možemo lako, bezbrižno ušetati, samo gurnemo vrata, ali u njih nikad ne ušetamo. A razlog je upravo taj što u njima nema živih kulturnih programa, nema ljudi koji nas nadahnjuju, nema ljudi koji nas na neki način opsjedaju, fasciniraju i koji su nam važni. Ova knjižnica je između ostalog zbog višegodišnjeg
truda i nastojanja upravo Jasne Kovačević i kažem zbog tog njezinog kovanja odnosa, kovanja situacija, kovanja doživljaja upravo takva kakva jest. Ona nije pala s Marsa, ona je plod, ali doista ona je plod osobe koja je vodi i ljudi koje ona vodi. I u tom smislu ja kao neki dotepenec i čovjek, ono, građanin drugog ili trećeg reda u Zagrebu, sam strašno zahvalan na ovome. Mi to u mom gradu nismo imali, a hoćemo li nakon ove knjige imati, veliko je pitanje. Ja, čekajte, koliko te govorim? Sad ću još 20 minuta. ja sam doista presretan da me Jasna zamolila da govorim na ovome predstavljanju. Presretan sam i što ćemo na sajmu knjiga u Puli predstaviti ovu knjigu. Njezin naslov je vrlo otvoren, donekle čak i općenit. On čak govori o onome što bi se trebalo podrazumijevati, pa naravno da su narodne knjižnice središte kulturnog i društvenog života, naravno, ali mi živimo u takvim vremenima da se o svakom naravno trebamo zapitati dva ili tri puta. Je li to doista naravno i što smo mi kao korisnici, kao čitatelji, kao prolaznici učinili da to bude naravno. Ja se nadam da će to naravno biti ono nešto čvršće nego do sada. Ova knjiga je svakako prilog tome naravno, ali je između ostaloga i na neki način kruna Jasninoga posla u ovoj knjižnici. I ja se iskreno i toplo nadam da Jasna neće napredovati, da će ostati do mirovine u ovoj knjižnici. I tako mi Bog pomogao. Hvala. Hvala. A sad, kao što je lijepi običaj, bilo bi dobro da pola minute čuje moju autoricu. Izvoli, Jasna. Ivica, hvala lijepa. Baš sam si mislila, nakon tebe bila bi najprimjerenija tišina, ali evo, ne mogu odoliti. Neću naravno ništa pričati o knjizi. Želim samo na kraju reći one lijepe stvari, a to je da se duboko i iskreno zahvaljujem svakoj kolegici i svakom kolegi ove knjižnice, jer da nema njih ne bi bilo ni knjižnice ovakve kakva je. Moram još istaknuti, vezano uz knjižnicu, da je pokojni Milan Ogrizović, sin Bogdana Ogrizovića, koji je preminuo prije 2 godine, bio dragi gost ove knjižnice i, kako je on običavao reći, osjećao se kao da je naša svojka. Pa mislim da je to postignuće svih nas koji smo od ove knjižnice stvorili ono što ovakvu knjižnicu kakva ona danas je. U nizu zahvala i nadam se da neću nikoga izostaviti. Naravno, prvo se zahvaljujem profesorici Nives Tomašević, mojoj mentorici, mojoj urednici, mojoj prijateljici i mojoj voditeljici u cijelom nizu stvaranja ove knjige, a onda povezano s tim i naravno nakladi Ljevak, koja je zaista, meni je bilo jako ugodno surađivati sa svim ljudima koji u toj nakladi rade i mislim da ne bi bilo sad u redu da nekog posebno izdvajam. Pa ću... Kako? U svakom slučaju, hvala najljepša, naravno, cjelokupnoj nakladi Ljevak. A onda hvala mojoj recenzentici i dragoj profesorici Ivani Hebrang Grgić, pa hvala mojoj komentorici koja, nažalost, evo, ispričala se, nije mogla doći, Andreji Zlatar Violić, koja je također sudjelovala u stvaranju ove knjige, kao i dragim profesoricama kao što je Tatjana Aparac Jelušić, koja je provela noći čitajući moj rukopis,
naravno profesorici Martini Dragi Ivanović i jako, jako puno dragih i dobronamjernih ljudi koji su, koji su mi evo pomogli da naprosto dođemo do ove knjige. I na kraju, ali ne manje važno, zahvaljujem ravnateljici knjižnica grada Zagreba, gospođi Višnji Cej, koja se također ispričala, naravno ne možemo biti na svim događanjima, na svoj susretljivosti koju pokazuje sada kada je ova knjiga tu. I naravno, hvala najljepša svima vama koji ste večeras došli, koji dolazite u ovu knjižnicu i koji ste dio svih ovih programa i našeg cjelokupnog rada. Pa evo opet, ali moram reći, a posebno hvala onim dragim kolegicama i prijateljicama koje su već pročitale dobar dio ove knjige. Hvala im na dobrim sugestijama. Mislim da neću pisati dalje, ali nikad se ne znam. U nadi da će ova knjiga otvoriti neke nove buduće rasprave o narodnom knjižničarstvu, a onda moram reći da se nadam da će sljedeća knjiga biti kolegice Marine Putnik. Marina, molim te naprijed. I da nećemo čekati sljedećih 20 godina kako bismo raspravljali o položaju i radu narodnih knjižnica. Dragi prijatelji, evo, hvala vam najljepša svima što ste došli i malo ćemo se podružiti. A, moram dati riječ urednici.